nasloni glavu na moje rame i oslušni. Oslušni zjenama. Sve što je oko tebe, sine moj, sačinjeno je od nečega u tebi. Pokušaj se osvrnuti. Svijet ima milijune vrata. Lijepo ih možeš opipati i u tami. Možeš ih opipati kao zvuk, kao odjek. Svejedno kroz koja vrata prođeš, prošao si kroz sebe. I sa obje strane te čeka ogromna ljudska nada. Sve se, sine moj, može naučiti iz knjiga osim četiri stvari, osim vrline nadanja, vještine vjerovanja, vizionarstva budućnosti i umjetnosti strpljenja. Ljudi se poštuju riječima, a vole šutnjom.